Znanje bez mudrosti je poput vode na pijesku. Kupi istinu, ali ju nemoj nikada prodati. Netko tko želi sve, ima i sve za izgubiti. Samo koza umorna od života zove lava na večeru. Svaka mrtva riba može plutati niz rijeku, ali samo živa riba može plivati uzvodno. Kameleon gleda u svakom smjeru prije nego što se pomakne. Kada je mir u domovini, poglavica ne nosi štit. Kada se izgubimo, otkrivamo nove puteve. Ako hoćeš ići brzo, hodaj sam. Ako hoćeš ići daleko, hodaj s drugima. Bučni lav ne ubija plijen. Nemirne noge mogu kročiti u zmijin ugriz. Kada se sukobe dva slona, trava je ono što strada. Dijamant ne gubi vrijednost kada mu nedostaje divljenja. Među pravim prijateljima čak i čaša vode ima dobar okus. Karakterom ružnoća postaje ljepota. Bez njega ljepota postaje ružnoća. Kada koristimo novac, njegova količina se smanjuje. Ali kada koristimo znanje, ono se povećava. Oženi majmuna zbog njegova novca, ali kada novac nestane, majmun će ostati isti. Ako misliš da si premalen da bi napravio razliku, nisi još proveo noć s komarcem. Mudrost je poput baobaba. Nitko ga ne može zagrliti sam. Pravi prijatelj zna pjesmu u tvom srcu i može je zapjevati kad zaboraviš stihove. Ljubav je poput bebe. Mora se rukovati nježno. Uvijek naučimo više iz poraza nego iz pobjede. Ako si ispunjen ponosom, nema mjesta za mudrost. Budala govori, mudri slušaju. Beba uči hodati puzeći. Jedinstvo je snaga, podjela je slabost. Kazni dijete prvoga dana kada donese ukradeno jaje kući. Dan kada donese ukradenu kravu, bit će
prekasno. Ružnoća s dobrim karakterom je bolja od ljepote bez karaktera. Muškarac koji koristi silu boji se razmišljanja. Ispitaj što se kaže, a ne tko govori. Teška vremena imaju prednost. Natjerat će te da spoznaš tko su ti pravi prijatelji. Sjekira zaboravlja, ali drvo pamti. Sutra pripada ljudima koji se danas pripreme. Ne postoji lijek koji može izliječiti mržnju. Svi majmuni ne mogu visjeti sa iste grane. Kad se pastir vrati kući u miru, mlijeko je dobro. Samo budala ispituje dubinu rijeke sa obje noge. Nikad ne vjeruje ženi koja je spavala s tvojim neprijateljem. Djeca su nagrada života. Ne možeš orati, žeti i jesti istoga dana. Teško je biti siromašan. Još je teže biti sam. Ako ne znaš kamo ideš, vrati se odakle si došao. Često je posljednji ključ taj koji otvara vrata. Onaj koji često posjećuje vladara uvijek će izdati svoje prijatelje. Bolje je pitati nego ukrasti. Čak i lav štiti sebe od muha. Koliko god duga noć bila, zora će svanuti. Ako izliječiš nečije noge, nemoj se iznenaditi ako ih koriste da pobjegnu. Vidjeti svojim očima je drugačije nego biti obaviješten. Bez obzira koliko lijep i dobro izrađen lijes može biti, nitko neće zaželjeti smrt. Drvo već dotaknuto vatrom nije teško zapaliti. Hvala na gledanju. Ne zaboravite komentirati koji vam se od ovih citata najviše svidio. Ostavite like i pretplatiti se na kanal.